Zlatko Koren. Kanonik prvostavnog kaptala Zagrebačkog. I vi ste zadužen i za katedralu. Potpredsjednik odbora za obnovu katedrale i kompleksa nadbiskupskog dvora. Evo, ova godina je bilo poprilično, kako bi se reklo, luda nakon potresa. Kako to izgledalo iz vaše perspektive od samog potresa, pa evo do sad? Pa neko je negdje rekao kako se mi u biti u ovom razdoblju moramo naučiti živjeti s potresom, a ne se učiti kao da potresa nikad neće biti. I sigurno da je ova godina, nakon tolikih godina u kojima smo slušali kao neki povijesni događaj da se na ovom dijelu naše domovine dogodio potres tamo 1880. ili smo gledali slike o nekom potresu koji se dogodio negdje drugdje, nas ovdje u središnjoj Hrvatskoj naučila ili nas uči što to znači doživjeti potres i kako se nositi sa posljedicama potresa. Tako da se čini da je ova godina sigurno se duboko, kad mislimo ova godina, mislimo na razdoblje od godinu dana, od potresa, od prošloga ožujka pa do ovih današnjih dana, da su to bila posebno izazovna vremena. A u čemu su sve izazovna vremena, to svako od nas zna i svako je od nas doživio na neki sebi vlastiti način, jer je svako od nas u tom ambijentu potresa proživio sigurno neke trenutke u kojima se sve ono što se u njegovom životu događalo do tog trenutka počelo događati na neki drugačiji način, sa nekim drugačijim usmjerenjem. Što se katedrale općenito tiče, što je na njoj sve oštećeno, što je bilo oštećeno? Pa što se tiče same Zagrebačke katedrale, vjerujem da su mnogi u toj Zagrebačkoj katedrali doživjeli i onu sliku nove vizure grada Zagreba koja je nastala kao posljedica razornog potresa. S druge strane, ovakve građevine poput Zagrebačke katedrale ne daju se komparirati sa nijednom drugom građevinom u umjetničkom smislu, u povijesnom smislu, u kulturološkom smislu, u duhovnom smislu i u smislu umjetnosti i arhitekture koje se ovdje na poseban način prožimaju. Ono što se sada radi na poseban način ili ono što je izazov ovog trenutka, to je nešto novo. Naime, mi do sada, barem u javnosti, u okvirima struke, govorilo se o konstrukciji i konstruktivnim planovima ili konstruktivnoj obnovi. Ali mi ostali u svakodnevnom životu, uglavnom smo govorili o naličju. Govorili smo o kamenu koji vidimo, govorili smo o slici koju vidimo, govorili smo o fresci koju vidimo, o mozaiku koju vidimo, govorili smo o zvonicima koje vidimo. Ali o konstrukciji koja sve to drži iznutra, to mi nismo ni primjećivali, znali smo da postoji takva konstrukcija. E mi smo sada u jednom posebnom izazovu kada se govori o tome kako bi naše građevine se ne obnavljale samo u onome što mi vidimo, nego u onome što nosi ono što mi vidimo. A to je u okviru struke konstruktivna obnova. Stručnjaci, osobito sa Građevinskog fakulteta u Zagrebu i oni koji su prošli kroz edukaciju Građevinskog fakulteta u Zagrebu ili nekog drugog Građevinskog fakulteta, oni znaju što se to iznutra događa i što bismo mogli učiniti kako bismo ove građevine ojačali, to jest pripremili ih u duhu onoga da su rekli da se moramo naučiti živjeti s potresima, a ne kao da potresa nikad neće biti, kako bismo ih pripremili za, ne daj Bože, neki drugi potres, da te zgrade budu čvršće, jače i otpornije. Još samo ukratko malo da se osvrnemo i na skidanje tornja koji je bio nekih mjesec dana nakon potresa. Evo, možete nam malo nešto ispričati o tome? Pa, skidanje tornjeva Zagrebačke katedrale vodio je donedavni odbor za obnovu Zagrebačke katedrale. Novi odbor je upravo i zbog potresa i zbog novonastalih okolnosti uspostavljen 1. rujna, sada već prošle 2020. godine. Tornjevi sa Zagrebačke katedrale, oni su, ili imamo dva tornja na Zagrebačkoj katedrali, neka predaja govori da je jedan visok 104, druga 105,
stručnjaci su izmjerili da su jedan i drugi visoki 108 metara, a to je opet bila jedna nova mogućnost za razliku od nekih bivših vremena, kako se to danas može izmjeriti, kako se to nekad moglo izmjeriti, s kojom preciznošću. Znači, ti tornjevi imaju jednu stabilnost u, rekli bismo, donjem dijelu i kad ih vi promatrate, oni su vrlo stabilni, vrlo su monolitni, vrlo su povezani. Povijesno, znači, jedan zvonik je bio stari zvonik, jer katedrala do 1880. je izgledala kao jedan utvrđeni grad, bila je sva opasana kulama i zidom i ispred glavnog portala i još jednom kulom koje danas nema. I ta Zagrebačka katedrala je, znači, nakon tog potresa dobila dva zvonika i ona je mala kopija Kelnske katedrale. Znači, ti zvonici su u donjem dijelu stabilni, a u gornjem dijelu, onom dijelu koji im daje posebnu čar, osobito noći, kroz igru svjetla i sjene, oni su prozračni ili su čipkasti. E, ta čipkast, ta čipka ili ta ljepota razigrane gotike je nešto što nije tako čvrsto vezano, jer se ni ne može tako čvrsto vezati radi toga što imate jako puno otvora koji čine tu jednu posebnu dinamiku i svjetla i sjene i kamena i prozračnosti i u biti odaje gotiku. To je sve vezano kroz određene metalne trnove, kamen sa kamenom, no taj gornji dio je u biti protupotresno najmanje otporan i taj je stradao u potresu onome iz ožujka i onda je bilo potrebno, jedan zvonik južni je sam se odlomio i pao, a sjeverni se pomaknuo pa je onda sjeverni spušten, kako ne bi ugrožavao ili kako se i njemu ne bi dogodila sudbina ista kao i južnom zvoniku. A drugi dio katedrale koji je na poseban način stradao u potresu, to je apsida katedrale, gdje mi ne primjećujemo, ali stručnjaci primjećuju da je tu gotovo jednako stakla kao što je i zida. Ali mi tu moramo znati da je to vrijeme u kojemu nema betona i nema armirano betonske konstrukcije. I sigurno da je takve stvari puno teže izvesti u ovakvom stilu gradnje kakvom je građena Zagrebačka katedrala. Ono što će se ovdje u konstruktivnom smislu raditi, radit će se tako da se nikako ne ugrozi vizualnost kakvu gotika želi oblikovati. A kako će to biti moguće? E, to će vam razrađivati stručnjaci, pa će oni sigurno pronaći neke modele, a onda će to ići na proučavanje jednog međunarodnog povjerenstva koje će osnovati Ministarstvo kulture i onda će se zahtjevi konstruktivne obnove usklađivati sa nužnim zahtjevima konzervatorsko-restauratorske struke. Evo, samo sad još imam dva pitanja. Znači, da li je eventualno ovaj potres u prosincu što je bio donio neke možda nove štete na katedrali? Pa na to pitanje nije jednostavno odgovoriti, ali sigurno da sve analize koje su se događale i svi snimci zatečenog stanja nakon ožujka sa potresom u prosincu postali su povijesni nalazi. Ono što stručnjaci dvoje u masu stvari, znači sve građevine u gradu Zagrebu doživjele su potres iz ožujka, doživjele su potres iz Banovine i nizove potresa. Kada bi one ponovno doživjele isti potres, da li bi one njemu odoljele na isti način kao što su odoljele u ožujku ili u prosincu? To nije jednostavno zaključiti niti potpisati. Sigurno da svako to podrhtavanje ostavlja određeni trag, ali stručnjaci će, znači, proanalizirati sve te rane koje je katedrala dobila i napraviti određenu strategiju kako te rane zaliječiti i kako ih izliječiti. A što je s vjernicima? Vjernici, nažalost, evo sada imaju jednu situaciju da, znači, katedrala koja je prvenstveno, znači, duhovni prostor u kojemu su se slavile Euharistije, katedrala u kojoj se slavio sakramenat ispovedi, pomirenja i pokore, katedrala u kojoj se rado odlazilo na Stepinčev grob, je evo sada zatvorena. Ona je zatvorena iz jednog razloga što moramo, znači, učiniti sve
kako bi ona bila sigurna za sve. No katedrala, usto što je duhovni centar, ona je i točka koju će svi turisti koji dolaze u grad Zagreb sigurno pohoditi. S druge strane, ona je i centralna točka grada Zagreba koji je glavni grad svih Hrvata u domovini i po svijetu. S treće strane, to je i prostor određenih jedinstvenih kulturnih događaja, jer orgulje Zagrebačke katedrale su kraljica svih instrumenata i stvaraju jedan jedinstveni glazbeni štih koji ne možete nigdje doživjeti osim u katedrali, a i u katedrali su se održavali brojni koncerti. Naime, katedralu možemo promatrati i moramo promatrati baš u tom jednom cjelovitom kontekstu. Da li postoje naznake da će možda uskoro otvoriti sva vrata ili... Pa, teško je o tome govoriti. Sve što bih rekao, rekao bih na pamet. Znači, i rekao bih na način da svi mi to želimo. Znači, svi mi to želimo i sigurno da pri tome u želji idemo uz to da, znači, moraju biti stvoreni uvjeti, uvjeti, sigurnosni uvjeti. Istina, apsolutne sigurnosti nema. Postoji ta objektivna sigurnost koju je potrebno sagledati. Mislim, mogu reći za godinu, dvije, tri, za dva mjeseca, ali šta sam time rekao, moći ću se samo ispraviti onda nakon toga. Vi ćete pokazati tu snimku, onda ću ja morati reći ne tada kada sam to rekao, nisam to rekao. Ili sam rekao krivo. Ja sam Joško Krolo, profesor na građevinskom fakultetu i radim ovdje na pripremnim radovima za projekt sanacije katedrale. Ja sam docent Ivan Duvnjak, isto zajedno suradnici smo na projektu za ocjenu stanja katedrale. I što vi sad radite? Pa trenutno se provode istražni radovi, zapravo prikupljaju se dokumentacija i u ovoj prvoj fazi radi se fotodokumentacija, videodokumentacija postojećih oštećenja na konstrukciji. To se dokumentira. Potrebno je dobro proučiti arhivsku građu, dosadašnje radove koji su bili na katedrali, počevši od onog potresa 1880. prema vamo. Bilo je puno aktivnosti i sad zapravo treba posložiti cijelu priču i saznati od koje su građani sami nosili elementi konstrukcije, zidovi, stupovi, stropovi, sjeverni, južni, toranj i tako dalje. Koliki je to izazov za vas? S obzirom da je evo, katedrala stvarno jedna kompleksna i stara građevina. Tu se nema nekog iskustva sa ovim građanama za bilo koga i na svijetu skoro, a ne za nas. Znači, to će biti vrlo veliki izazov i uključeno, kao što sam rekao, puno ljudi, eksperata, proračun ovakvih konstrukcija, posebnih, zaštićenih i tako. Cijelo ovo vrijeme, još ovdje je možda važno napomenuti, da cijelo ovo vrijeme obnove katedrale od 90. godine, znači gotovo 30 godina, nije se vodilo računa o njenoj statičkoj stabilnosti, da ne govorimo protupotresno. Na tome samo su se obnavljali ovi elementi kameni koji su bili propali, tako da se to pokazalo i da je to potresno. Da o tome treba voditi računa i to će biti izazov, jasno, jako veliko. Sad zapravo ovo je taj dio što vi radite, znači to mjerenje i sve je ključan dio obnove zapravo, kako više ne bi dolazi, kako bi katedrala statički raditi. Svaki dio je ključan, svaki segment tih radova je jasno važan i mi ćemo i radimo jedan ovaj pripremni dio koji što ga kvalitetni napravimo, bit će onda kvalitetni i projekt sanacije, odnosno
elaborati koji slijede za obnovu. Ne znam, ali... Pa radimo raznim nerazornim metodama, ultrazvuk, radar i tako dalje, neka minimalna bušenja i tako dalje. Sutra ćemo bušiti tu zidove da vidimo strukturu tih zidova, ali sa jednim malim profilom, tako da se to neće utjecati na nešto. Neće biti neko značajno oštećenje. I sami ovi kameni blokovi koji su dostupni, koji su otpale za vrijeme potresa, zapravo se mogu iskoristiti za ispitivanje u našoj laboratoriji za ispitivanje konstrukcija na građevinskom fakultetu i tamo se određuju ti osnovni mehaničke karakteristike i neke napredne metode ispitivanja će se isto također provoditi koje su potrebne za daljnje podloge za numeričke.